U galerijskom prostoru Zaprešićke knjižnice izložene su fotografije iz albuma obitelji Fronderajh. Izložba na Ladanju otvorena je u povodu obilježavanja Jelačićevih dana, a riječ je o amaterskim fotografijama snimljenima u Novim Dvorima u prvoj polovici 20. stoljeća. Knjižnica je sasvim slučajno u antikvarijatu naišla na ovaj album. Znači, taj album koji potpisuje kao vlasnica Mici Freudenreich, koja je bila naša operna pjevačica. Recimo, iz nekakvih detalja ovakvih fotografija možemo jako puno saznati o vremenu. Recimo, po ženskoj odjeći koja je... Više nema korzeta, dakle ona je već postaje udobna, radi se o dugačkim ravnim suknjama i jednostavnim bluzama, dakle jasno je da je žena preuzela aktivniju ulogu u društvu, ona sad već počinje i raditi, dakle to je već vrijeme nakon osnivanja prvih gospodinskih klubova kod nas, to je vrijeme početka borbe za ženska prava. Na fotografijama se nalaze Anka Jelačić, nećakinja Josipa Jelačića, tadašnja vlasnica imanja, te Vera Freudenreich, poznata glumica. Iako nisu osobite tehničke kvalitete, fotografije su sadržajno zanimljive jer prikazuju svakodnevni život na Ladanju u Novim Dvorima. I upravo takvi albumi amaterskih autora nam najbolje govore o vremenu, o duhu vremena, o atmosferi toga doba. Te fotografije ne znamo nažalost tko je autor. One nisu signirane, samo ispod njih olovkom napisana godina. Dakle, ne možemo utvrditi točno. Fotoalbum Mici Fronderajh nalazi se u zavičajnoj zbirci naše knjižnice. Biće obrađen i mi se nadamo da ćemo ga uskoro uspjeti sadržajno obraditi u suradnji sa Hrvatskim povijesnim muzejem, s kojim smo već započeli jednu jako lijepu suradnju na ovim fotografijama. Organizatori su se pobrinuli i za glazbeni ugođaj, pa su nažalost malobrojni građani mogli uživati i u zvucima harfe u izvedbi Dijane Grubišić-Čiković. Baš zanimljivo, pogotovo to razdoblje, početak tog stoljeća, meni je inače zanimljiv, tako da lijepo je vidjeti tako neke fotografije iz tog razdoblja. Baš to je rekla gospođa koja je otvorila izložbu, kako vidimo svakodnevni su ljudi, nisu namještene slike studijske, to je dosta zanimljivo meni. Zanimljivo je vidjeti kako su djelovali Novi Dvori i koji su sve to poznati ljudi njih posjećivali i kako je zapravo bio tada svijet kao što je i sada, ali bio je još i manji, svi su se okupljali evo i u Novim Dvorima. Izložba se može razgledati do 5. studenoga. U sklopu glazbenog prstena Zagrebačke županije nastupio je Goran Listeš, višestruko nagrađivani gitarist. Riječ je o ciklusu koncerata koji organizira koncertna direkcija Zagreb 7. godinu za redom. Cilj ovog programa je približiti vrhunske glazbene umjetnike iz Hrvatske i inozemstva publici u ostalim gradovima Zagrebačke županije. Ovaj ciklus koncerata održava se u 8 gradova županije, među kojima je i grad Zaprešić. Mislim da je to prekrasna inicijativa koju bi sigurno trebalo podržati, koncertne direkcije Zagreb, da se divulgira glazba, da se zapravo rasprostranjuje čim više. I meni je večeras bilo veliko zadovoljstvo što je bilo puno mladih ljudi da vide da postoji nešto plemenitije, nešto za malo finije palate, recimo to tako. Na repertoaru su se našla djela iz raznih umjetničkih razdoblja, ali i jedna praizvedba. Meni se sviđa svirat glazbu raznih razdoblja, zato što je meni interesantno, a mislim da je i publici raznovrsno i zanimljivo. U prvom dijelu večerašnjeg programa svirao sam, recimo to tako, varijacije kroz stoljeća. Budući da je čakona jedna vrst starog plesa u varijacijama, zatim tipične otočenteske varijacije Giulia Regondija i jedna moja nova skladba, praizvedba, bila mi je čast izvesti je večeras u Zaprešiću, Marcus Hieronymus Variationes. Goran Listeš profesor je gitare na Umjetničkoj akademiji u Splitu, a predaje i na Talijanskom konzervatoriju u Monopoliju. Također već dugi niz godina njeguje suradnju sa sopranisticom Antonellom Malis, a prošle godine izdali su i zajednički album Canzona Napoletana. Pa recimo tako da je to zapravo jedno
duša napuljske pjesme. Išli smo kroz povijest, znači recimo od polovice 19. stoljeća pa do 30. godina 19. stoljeća. Znači u grubo Belle Époque, to je baš jedno lijepo razdoblje u povijesti, inače povijesti, a i u povijesti Canzone Napoletane je izuzetno važno i značajno. Izvanredan je, zaista izvanredan kao muzičar, ali ta energija kojom isjava osoba koja je svirila, gospodin Goran, je nevjerojatna. Osjećala se u čitoj dvorani. Evo, i nije nam žao što smo ga slušali, naravno. Bilo je super. Dijela jako lijepa, odabir dijela jako težak i sve najbolje u svakom pogledu. Evo, Gorana Listeša pratim još od njegove rani mladosti dok je završio tek i tako, jer je moj sin išao na gitaru pa smo uvijek išli na njegove koncerte i oduševio me uvijek. Dora Kinard-Bučan, autorica je romana Kuća Rafaeli za Malek i Duše od gume. Upravo posljednji, neobično nazvan Duše od gume, ušao je u uži izbor za nagradu roman koji dodjeljujete portal za najbolji roman u 2010. godini. U sklopu mjeseca Hrvatske knjige roman je predstavljen i zaprešičkoj publici. Duša od gume može biti konformist. Znači, osoba koja je konformist. Duša od gume može biti slaba osoba. Samo slaba osoba, u psihološkom smislu. Duša od gume može biti nekarakterna osoba, što ja mislim da ova nije, ali ima jako puno značenja tog pojma za mene. Radnja romana smještena je u Zagreb 90. godina, nakon smrti glavne junakinje Alme. Almu čitatelji upoznaju kroz njene bilješke, najdraže knjige i citate. Sama autorica glavnu junakinju opisuje kao osobu koja u nedostatku uspješnog života živi u knjigama. Ona je samozatajna osoba koja se ničim ne ističe i zapravo je roman pisan post festum, odnosno sve se događa nakon njezine smrti. Ono što je zapisivala, a to su uglavnom citati, to je ono iz čega se može onda iščitati njezin lik. Znači, preko literature koju ona zapisivala, koju je voljela, može se rekonstruirati zapravo njezina osobnost. Već sami naslovi tih njezinih 40 knjiga mogu sugerirati kamo je stremio taj njezin put. Duh i realnost, težina i milost, strah i drhtanje. Ako je ikada i pomislila da će ti naslovi poput njenog otužnog prstena ostaviti na ljude neki dojam, prevarila se. A ponekad mi izgleda da je toga i sama bila svjesna. Možete usporediti ovaj roman sa prethodna dva koja ste napisali? Pa teško. Teško, osim što sam ih ja napisala. Sve ostalo je, mislim da se i trudila da to ne bude na tragu jedne te iste priče. Zgodne su ove tribine koje organizira knjižnica i tako smo imali sada priliku jednu našu suvremenu književnicu upoznati. Ona je napisala za sada tri dosta interesantne knjige. Kako su se vama osobno svidjela? Ja sam pročitala samo jednu knjigu i to Kuća Rafaeli. To je jedna interesantna knjiga, ali isto tako potrebno je dosta strpljenja da bi je čovjek prihvatio. Pa meni osobno se sviđa zbog toga što meni interesiraju te teme. I to je nešto zaista o čemu ja inače razmišljam. Čak neke stvari sam našla u toj knjizi vezane, možda razmišljanje isto kao što je u knjizi. Možda jedan dio toga, onaj prethodni djetinjstva i možda razmišljanja za razvoj neke takve knjige. Da. Ne sendraj, teško je samo na početku.
Koliko još? Još 6 minuta. Ma ne, izvedi. Čuti teže ako pričaš zraka. Ciklus predstava u Pučkom otvorenom učilištu nastavljen je predstavom kazališta Ludens. Ne mreš pobjeći od nedelje, autorice Tene Stivičić. Predstava u kojoj glavne uloge tumače Filip Juričić i Jelena Hadžimanev nastala 1999. godine u Zagrebačkom kazalištu mladih. Nagrađena je rektorovom nagradom i nagradom za dramsko djelo Marin Držić Ministarstva kulture Republike Hrvatske, a prevedena na engleski jezik igrala na pozornicama diljem Europe. I što onda ako taj nije taj? Nađeš tog koji te tako voli. Sve što si tražila. Odjednom sve ostalo čini ti se, ne znam, čini ti se rješivim. I onda nekak malo po malo ipak ispada da taj nije taj. U predstavi dvoje mladih ljudi proživljava ljubavne krize, neslaganja i prisilne kompromise. Razvoj ljubavne romanse, prve nesuglasice, razilaženje mišljenja i na kraju neizbježan prekid, scenarije s kojim se gotovo svatko može poistovjetiti. Baci pogled na osobnu da ne bi sutra završio na sudu. A hoćeš mi možda moći vaditi iz zatvora, sutra namjeravaš slušat ploče. Laku noć, balerino! Ona je netko ko se sad suočava sa svojim vlastitim odrastanjem. Znači, neki prijelaz iz toga kada smo svi mladi, bezbrižni i ludujemo okolo i onda dođu režije, onda dođu zajednički život, neki ozbiljni problemi i kako se nositi s tim negdje unutar svega toga. Evo, meni je došlo u nekoj fazi kad mi je to blisko u životu, pa moram priznati da mi je rad na ulozi nekako bio i rad na sebi. To je vezi onaj koji malo glumi mačo frajera, sve je okej, ali kako bi rekao, ja mu nekad i zavidim, znam, kad smo radili, jer zapravo se ne zabija u probleme, gleda život s jedne lakše strane i zapravo ne može shvatiti svoju curu u tom komadu da toliko može gruntati o bedovima, o problemima i tome. Njemu je to nekako go with the flow, ali znamo kad zapravo prekinu tu vezu, kad izađe iz toga van, se vrati svojim dečkima, birti i to, i da onda ipak u tom dimu i svemu shvati da mu ona fali, da bi se možda mogao vratiti par korak kao nazad, pa krenuli smo iz početka, valjda su imali nekog kapaciteta za ljubav, pa su to mogli možda bolje iskoristiti. Filipu Juričiću i Jelani Hadžimanev kazalište kao prvi izbor nije jedini. Oboje se uz kazališne angažmane okušilo i u televizijskim projektima, no kazališne daske ostaju nezamjenjive. Ja sam sad u zadnje vrijeme više u kazalištu, ali ja uvijek kažem, meni najljepše u mom poslu što možemo raditi sve, znači i kazalište i televiziju, znači serije i film ako uleti tu i tamo neki i crtiće i radimo na radiju, pa ne bi nekako, volio bi da jedno ne isključuje drugo. Ali evo momentalno najviše u kazalištu radim i mogu reći da uživam. Malo je teže od sveg drugog, ja bih ipak rekao, ali je uživo je, odmah je i daje ti nešto, daje ti odmah povratnu informaciju, ne moraš čekati, ne znam, mjesecima, istu sekundu na sceni znaš je li ide ili ne ide. Pa taj živi kontakt s publikom je nešto što je svakom glumcu neprocjenjivo i pružati priliku da nekako, iako igraš istu predstavu, rasteš uvijek sa svakom novom predstavom, otkriješ nešto novo, razvija se dalje u kontaktu s publikom i to je nezamjenjivo. Nije ti tvrdo na podu? Ne. Okej mi. Sigurno? Good night.